Bez posla ni povratak nije moguć. Njega nema bez podrške države. Navikli smo da je nema, kao što smo navikli da pojedinci rade njen posao. No i najbolje priče nestaju kada odu ljudi koji ih vode. Vratit ćemo se i pod šljivu ako treba. Ovo je bila povratnička parola Fadila Banjanovića Bracike u prvim posljeratnim godinama u Kozluku. Ovako mladi, a obeharali šljiva u Kozluku je sada sve manje. Nekad jedno od najuspješnijih povratničkih naselja postaje mjesto starih ljudi. Blizu 40% mještana Kozluka sad ima više od 60 godina. U ovoj džami svakog petka Ismet Jahić klanja džumu i broji. Kozluk je siromašniji za 50 ljudi u odnosu na prve posljeratne godine. Na stubovima ulične rasvjete sve više smrtovnica, a na ulicama sve manje mladih. Ako imamo djevojku, uda se, dođe iz inozemstva i oženi se i odvede, od nas je jedan član manje. Dok Ismet pred džamijom broji ljude, njegov komšija Pero pred crkvom broji objekte od značaja. U Kozluku sad radi samo jedna fabrika. Dom kulture još nije saniran, asfaltirana je samo jedna ulica, ne postoji ni jedna zemljoradnička zadruga. Naši ljudi i ono što bi proizveli nemaju gdje da prodaju. A oni mogu proizvesti, ali ako nemaju sigurno tržište, tu je veliki problem. Nešto slično je s ovom djecom. Mogli bi postati uspješni fudbaleri. U Kozluku ima lopti za navijače i Partizana i Crvene zvezde i BiH, ali odnedavno nema ni jednog fudbalskog kluba. Nema načina za njegovo financiranje jer ovdje nema održivog povratka. Dramatična je situacija upravo što se nije dalo održivost povratka. Dakle, segmentarno i sporadično davanje neke pomoći i jednokratne pomoći, to i povratnici ne žele. Povratnici u Kozluku ove godine žele asfaltirati barem tri nove ulice, sanirati dom kulture i otvoriti barem jednu novu fabriku. Apelujem sve ljude koji mogu, koji imaju neke projekte, koji trebaju, mogu da pokrenu neku proizvodnju, da se jave ovdje u Kozluk. Mi imamo dobrih ljudi sposobni da rade i imat će pomoć maksimalnu što se tiče institucije mjesne zajednice, znači pomoć ćemo im da dobiju odobrenja i sve potrebne dozvole. VD predsjednika mjesne zajednice apeluje i traži pomoć jer, kako i sam kaže, teško je raditi u praznoj kući. A kuće u Kozluku sve su praznije. Čak ni iz dijaspore ljudi ne dolaze kao prije. Izgleda kao da se posljedice svjetske ekonomske krize sad najviše osjete na 16 kvadratnih kilometara površine Kozluka.